svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da pravim jednu slatku pletenicu sa orašastim plodovima. Za tijesto mi je potrebno 500 g brašna, 80 g šećera, ja ću iskoristiti smeđi, a vi možete i bijeli. Jedna mala kašikica soli, jedna velika kašika girmi, jedna velika kašika vanilinog šećera, jedno jaje, 250 ml mlakog mlijeka. To sve sastaviti i miješati otprilike 1 minutu dok se sve ne sastavi. Kada se sve ovako otprilike sjedinilo, dodati 80 g istopljenog maslaca. I sve miješati još otprilike 3 minute. Kada su se sve sastojci fino sastavili, pobrašite radnu površinu i izvadite tijesto. Samo ga malo premjestite da napravite jednu kuglu. Pobrašnite izdjelu malo, samo da se tijesto ne zavlječi. Tijesto pokrijte jednom kuhinskom krpom i ostavite na toplom pola sata da stoji. U međuvremenu pripremite premaz, zato je potrebno 200 g lješnika. Možete iskoristiti i orahe, zavisi kako ko šta voli. Ja sam uzela lješnike. Također možete lješnike samo izrezati na sitno, ako želite da ih bolje osjetite. Ja volim više ovako samljevene. Dvije kašike kakao u prahu, kakao za kuhanje. Jedna mala kašikica cimeta. 2 kašikice smeđeg šećera. Također i ovdje možete uzeti bijeli šećer. Jedno jaje. Ja sam ovdje pripremila 65 ml mlijeka, pa ćemo vidjeti da će li biti dovoljno. Smjesa ne smije da bude ni tvrda, ani previše tečna, jednostavno sasvim dovoljno da se može mazati. Kao evo trenutno kod mene sad, znači dovoljno je 65 ml mlijeka. Otprilike ovako. Nakon pola sata kada je tijesto odstojalo, pobrašnite radnu površinu. I razvaljajte tijesto. Valjajte ga tako da na kraju dobijete kocku.
otprilike ovi debljini. Kada smo dobili ovu veličinu, premazati tijesto sa premazom koji smo prethodno pripremili. Kada smo premazali cijelo tijesto, sada ga moramo urolati. Krajem malo popravite. Sada još samo da napravimo pletenicu. Rasići tijesto do pola ovako. Dole sastaviti kraj, okrenuti tijesto, uraditi isto kao i sa ovim dijelom. I nastaviti samo treba da izgleda ovako. Upalite šporet na 200 stepeni i pecite pletenicu 25 do 30 minuta. I moja pletenica slatka je gotova. Kada se pletenica ispekla, uzmite 100 g šećera u prahu, dodajte pola iscijeđenog limuna. Ja ću dodati još pola kašike mljevenog lješnika, a vi to i ne morate. Sasvim dovoljno je šećer i limun. Sve ovako promiješate. Pletenicu premažite čim je izvadite iz rerne dok je još vruća. To je ta smjesa. Možete je poslužiti odmah dok je još vruća, a možete i sačekati da se ohladi pa jesti. Prijatno!